Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Nedjelja u Bosnu i Hercegovinu donosi pretežno sunčano vrijeme. Prije podne u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove magla ili niskana oblaka. Vjetar slab promjenjivog smjera. Dakle, u istočnoj i centralnoj Bosni obilje sunca. Prije podne možemo očekivati maglu, ali ubrzo će uslijediti razvedravanje, te će biti potpuno bez oblaka. Ponovno bez minusa, maksimalna temperatura zraka bit će zabilježena standardno u Zvorniku sa 6 stepeni. I narednih dana slična vremenska slika te pogoršanje vremenskih prilika još nema na vidiku. I u Semberi i Posavini vrijeme definitivno ne priliči sredini decembra. Kao što možemo vidjeti, u ovoj regiji će dominirati sunčani intervali uz ugodne vrijednosti zraka. Ja zaista željno iščekujem snijega, vjerujem da nisam jedina. Za sada stoji da se Bosna i Hercegovina još neće bijeliti, ali svakako nas snijeg uvijek može iznenaditi. U prvom dijelu dana na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje uglavnom pretežno oblačno vrijeme, dok će čak i potpuno bez oblaka dominirati od popodnevnih sati. Prema kraju dana nešto jači intenzitet vjetra koji će dnevne maksimume od 5-6 stepeni znatno spuštati, te ponegdje može biti i minusa. Slična vremenska slika i na jugu naše zemlje. Temperature znatno u porastu. U subotu su ponegdje i maksimumi bili u minusu. Pored sunčanog dana u ovoj regiji će živo u termometru dosegnuti do najviše 10. podijoka u Širokom Brijegu, Međugorju, Trebinju i Mostaru, dok se osjetno hladnije očekuje u Gacku sa 3 stepena, što je svakako realnije za ovo doba godine. Većinom sunčano nastavlja se u susjednoj Hrvatskoj od ponedjeljka uz dugotrajnu maglu koja će onemogućavati znatniji porast temperature. Sunca neće nedostajati ni u Srbiji. Najviša vrijednost zraka od 6 stepeni bit će zabilježena u Beogradu i Novom Sadu. Kao što možemo vidjeti na našoj karti, u gradovima iz okruženja još nema pogoršanja vremenskih prilika, te će dominirati stabilno vrijeme. Stigli smo do kraja vremenske prognoze. Vama, dragi gledaoci, svakako hvala na izdvojenoj pažnji i ostanite uz program OBN televizije.